줘요. 버텨야죠. 오, 메이슨 씨. 그레이드 골. 라싱. 사모 보셔라 와코 리에포 그레미나. 스미모 치고 요. 야, 네버랜드 씨 예쁘대 샤르카테. 네버 토니 스파. 사모 하르카 토 메모레 비에다 자스포 아두치 에네메레. Моя да мало сиротня, а сено осуществляю. Готово. А для сиротного мало. Ну, верно. Док се лепо отгледаю, док се лепо отмере. Dok glavni sudac ne kaže Zoran Tanasić. Danas? Evo da je glavni organizator Milan Jukić. Hajmo momci malo navedite, približite bikove da dobijemo. Imamo dosta borbi. I one koji nisu na plakati, jel tako Milane? Dogovoreni. Za sljedeću borbu još jednom da kažem dva rođaka sa svojim golubom i Nedžad Fazlihođić, doktor sa svojim brizanom. A izgubilo se jedno malo dite. Ivan, ako je tu nekoga vidi, neka ga dovede do mene do Bini. Imal mu tate, Kito, imal mu tate. Nismo daleko, doći će on sam. Svima vama radnim mjestima želimo sreću, ali posebno našim vozačima, posebno jednom ljubitelju ovoga sporta i još posebno, rekao sam svim vozačima, ali posebno RGB prevoz, kaže mi ne znamo unazad, samo naprijed vozimo. Neka su sretni, sitni i krupni materijali. Kaže Milan, ajmo momci, moramo dobiti pobjednika, Zorane. Ajmo vlasnici bikova daća, približite i još malo. Lagano jedan i drugi, lagano jedan i drugi. Vidjeli smo prvi dodir. Žestok je bio. I sinoć je bilo ovdje par borbi, onako uvodni za druženje. Moj komšija Dedić Fikret kaže, pustio sam svoje oba bika, bilo je dobra borba. Neka je sretno. Poseban pozdrav imate i od dobrog kršnog ljudini koji nam je došao sa Podbrda, tačnije Mrkonjić grada, sa svojim sinom Mićom i Dragan Radić, obilaze sve koride i posebno vaše društvo.
Kaže Zoran, ajmo momci, moramo dobiti pobjednika, tako Zorane i Milan kaže tako. Pobjednika moramo proglasiti. Da vidimo samo ko će to biti. A za sljedeću borbom još jednom neka spremni budu. Za šesti par dva rođaka drugog kruga sa svojim golubom. I Nedžad Fazlihodžić sa svojim Brizanom. Ovaj grli, ja? Joca, ajde, natraj ti. Joca, sjedi nevdje ima, Joca. Skloni kosu. Prtkove za šiljima. Sjedi dole. Ajmo momci, evo dobivam signal još jednom od Milana Jukića. Poseban pozdrav i hvala u ime Milana Jukića Danijelu Strukaru koji je dosta ovo prati i kaže za narednu godinu ponovo 7.7. Braća Blažević, Busovača, prva nedelja. Ovo je sire ti, ubošćete. Zoran podigao ruku. Tako i na majici piše, čestitamo Jozo Blaževiće sa svojim Javlanom, tako je, evo, čestitamo, vidi, tako i treba, tako i treba. Zoko!